Titanic, izvrsna melodrama slavnog Jamesa Camerona. Jedan od najnagrađivanijih i najkomercijalnijih filmova svih vremena. Raskošan spektakl koji je osvojio čak 11 Oscara. Search it. Don't you believe them? You know I didn't do it. Let's go. Come on. I didn't. Titanic. Nezaboravna priča o hrabrosti, žrtvovanju i ljubavi. S Leonardom DiCapriom i Kate Winslet u glavnim ulogama. Dan poslije Božića. Prekrasan obiteljski film koji ne smijete propustiti. Sentimentalna priča o životnim i obiteljskim vrijednostima. Your brother's around somewhere. I'm sure he'll be glad to see you. Dan poslije Božića. Glume Mary Stuart Masterson, Mark Ruffalo i Lauren Pratt. Dobar dan. Dobar dan, htio bih se upisati u upisnik poljoprivrednih gospodarstva. Dajte da vidimo imate li potrebnu dokumentaciju. Ministarstvo poljoprivrede i šumarstva poziva na upis koji je počeo u uredima državne uprave, a trajaće do 31. siječnja sljedeće godine. Za upis je potrebno donijeti izjavu o odabiru nositelja gospodarstva, osobnu iskaznicu, posjedovne listove i ugovor o zakupu zemljišta ili koncesiji. Upisat ću se da bi dobio poticaj. Naravno da ću se upisati. Hoću, upisat ću se. Pa svi se trebamo upisati. Za detaljnije obavijesti obratite se djelatnicima Zavoda za poljoprivrednu savjetodavnu službu Hrvatskog stočarskog selekcijskog centra ili nazovite besplatni broj telefona 0800 7722. Predsjednik Republike Hrvatske dr. Franjo Tuđman 24. prosinca 1991. svojom je odlukom ustrojio domobranstvo kao sastavni dio hrvatskih oružanih snaga. Bio je to povratak povijesnim tradicijama, ali jedan od najpogodnijih oblika da se cijeli narod pripravi i organizira u općenarodnom ratu protiv velikosrpske agresije. Sam naziv domobranstvo novijeg je datuma. Osnovano je 1868. ali je kao koncept teritorijalne obrane u hrvatskom narodu nazočno od početka njegove povijesti. Na poziv kraljeva i banova cijeli se narod dizao na takozvani pučki ustanak u slučaju ratne opasnosti. Poslije hrvatsko-ugarske nagodbe domobranstvo je ustrojeno kao posebni dio austro-ugarske vojske, a bilo je počinjeno mađarsko ministarstvo obrane. Postrojbe su međutim koristile hrvatski jezik kao zapovjedni, a časnici su bili iz Hrvatske gdje su novaci služili svoj vojni rok. Zastava je bila uokvirena hrvatskom trobojnicom. U Prvom svjetskom ratu domobranske su pukovnije na svim frontama dijelile sudbinu Habsburgskog carstva i njegove vojne uspjehe i njegove poraze. Domobrani su se borili na srpskoj, ruskoj i talijanskoj bojišnici, a neki njihovi odredi u Francuskoj i na Bliskom istoku. Poslije 1918. hrvatsko domobranstvo je ukinuto, ali opet obnovljeno 1941. kao redovna vojska NDH s kopnenom vojskom, zrakoplovstvom i mornaricom. Pod njemačkim pritiskom dio domobrana unovačen je i u tri legionarske divizije u sklopu Wehrmachta. Velik broj domobrana pridružio se antifašističkom pokretu ili nije sudjelovao u ratnim zločinima, jer su u mobiliziranom seljaštvu bile trajno usađene ideje Radićevog mirotvorstva. Pa ipak glavnina domobranstva prošla je martiri Blajburga i križnih puteva na kojima je desetkovana. Godine 1991. preživjeli domobrani stavili su svoje znanje na raspolaganje novoj hrvatskoj vojsci. U domovinskom ratu pokazalo se da hrvatski čovjek, po prirodi radišan i miroljubiv, postaje žilav i vješt ratnik kad je suočen s agresijom i golim opstankom. Domobranske pukovnije dale su velik doprinos obrani hrvatske države, a posebno su se istakle u akcijama Bljesak i Oluja.
Nakon preokreta u bici za Atlantik godine 1943. meta nacističkih napada ponovno su bili arktički konvoji kojima su saveznici slali pomoć Sovjetskom savezu. Otkrivši zračnim izviđanjem velike konvoje što su krenuli 20. i 23. prosinca, nacistički admiralitet se odlučio za napad svim raspoloživim snagama. Iz norveškog fjorda Alte isplovio je i posljednji njemački bojni brod Scharnhorst u pratnji pet razarača. Na radaru britanskog bojnog broda Duke of York, koji je s četiri krstarice i više razarača bio zaštitnica konvoja, 25. prosinca primijećen je Scharnhorst na udaljenosti oko 40 km u smjeru sjeveroistoka. Potom su se razarači odvojili da bi izbili na povoljne položaje za torpedni napad. Kada je udaljenost iznosila samo 11.000 metara i kada je jedna krstarica ispalila granatu za osvjetljivanje, brod Duke of York, krstarica Jamajka i druge odmah su otvorile vatru. Scharnhorst je bio potpuno zatečen. Obasuti unakrsnom vatrom znatno nadmoćnijeg protivnika, Njemci su se okrenuli prema istoku. Brzina Scharnhorsta sve se više smanjivala, a teški topovi su mu najzad ušutkani. Kad je Scharnhorst postao gotovo nepokretan, krstarice i razarači krenuli su u torpedni napad. Malo poslije 20 sati, Scharnhorst je potonuo. U američkoj saveznoj državi Tennessee, u gradu Pulaski, 24. prosinca 1865. šestorica konfederacijskih veterana škotskog podrijetla osnovali su tajno društvo, koje su nazvali Ku Klux Klan. Ime organizacije potječe od sinteze grčke riječi kuklos, krug, i škotske riječi klan, koja označava tradicionalnu škotsku plemensku zajednicu. Članovi Ku Klux Klana razvili su široku terorističku aktivnost. Djelovali su isključivo noću, noseći bijele kukuljice i zapaljene križeve. Klan je ubrzo prerastao u paravojnu organizaciju usmjerenu protiv doseljenika sa sjevera i naročito protiv crnačkog stanovništva. Kongres je morao donijeti zakon koji je dopuštao američkoj vojsci da se silom suprotstavi pripadnicima klana gdje god ih sretnu, pa im je djelovanje prekinuto. Godine 1915. William Simmons ponovno je oživio djelatnost klana koji je proširio natrpeljivost na židove, katolike i sve strance. Do 1926. klan je okupio nekoliko milijuna pripadnika, no federalne vlasti do kraja 20. ipak su uspjela obuzdati i neutralizirati pokret. Novo buđenje klan doživljava početkom 60. kada je poduzeo niz brutalnih atentata na aktiviste pokreta za ravnopravnost crnaca. Zbog toga je 1965. zabranjen rad te terorističke organizacije. Ku Klux Klan danas ima svoje internetske stranice. Povremeno objavljuje pamflete, ali su mu stare aktivnosti trenutačno u mirovanju. Genijalni talijanski operni skladatelj Giuseppe Verdi bio je već u visokoj životnoj dobi kad je primio narudžbu da za svečano otvaranje Suezskog kanala napiše prikladno djelo. Tako je nastala Aida, djelo puno strasti i ljubavi koje je praizvedbu doživjelo u Kairu 24. prosinca 1871. Aida je označila vrhunac dotadašnjeg Verdijeva stvaralaštva i kao što se kasnije pokazalo, otvorila novi put Verdiju prema Otelu i Falstaffu. Sadržaj Aide uzeo je Verdi po želji naručilaca iz povijesti staroga Egipta. Na osnovi prilično slabog libreta stvorio je veličanstveno djelo, najljepšu i najmelodiozniju svoju operu, bogatu arijama, zbornim i baletnim prizorima. Nakon blještavih prizora, opera završava potresnim duetom vojskovođe Radamesa, koji je zbog izdaje osuđen da bude živ zakopan, i robinje Aide, njegove tajne ljubavi, koja mu se pridružuje u grobnici. Dok, shrvana bolom, kraljeva kćer Amneris uz sablasni pjev svećenika oplakuje Radamesa koji je odbio izboriti slobodu i život s njom. Nema dramskog ni malodramskog soprana koji nije poželio tumačiti Aidu. Malo je međutim onih koji steknu slavu pjevajući tu ulogu. Velika umjetnica Maria Callas snimila je Aidu na pločama, ali se tek nekoliko puta s njom uhvatila u koštac na pozornici. Naša Zinka Kunc Milanov bila je dugi niz godina nezamjenjiva u toj ulozi u njujorškoj Metropolitan operi, a Ljiljana Molnar Dalajić u Veronskoj areni. Danas su česte izvedbe Aide, a mnoge su zabilježene na videokasetama.